Policija u Indiji koristi suzavac i vodene topove protiv hiljada nezadovoljnih poljoprivrednika koji su se zaputili u glavni grad New Delhi. Zabilježeno je i nekoliko hapšenja. Poljoprivrednici traže da vlada ispuni obećanje o minimalnim cijenama poljoprivrednih proizvoda dano nakon višemjesečnih prosvjeda 2020. Sigurnost u New Delhiju je pooštrena, policija je zatvorila prilaze gradu. Prosvjedi se održavaju nekoliko mjeseci uoči izbora na kojima će se premijer Narendra Modi kandidirati za treći mandat, a poljoprivrednici čine utjecajan glasački blok. Poručuju kako ih opstrukcije policije neće spriječiti da dođu do New Delhija. Vidite kako farmeri mirno marširaju, a policija baca suzavac iz dronova. Trenutna situacija je takva da su naši mladi uklonili dio barikada koje je policija postavila kako ne bismo nastavili, ali sve ćemo ih ukloniti. Arfa Hanum Shervani, urednica portala The Wire, smatra da vlasti na sudionicima prosvjeda koriste prekomjernu silu. Stotine poljoprivrednika pokušavaju ući u glavni grad Indije, New Delhi, s najmanje tri strane. Čuli smo da je između njih i pripadnika snaga sigurnosti došlo do sukoba. Iskreno, nečuveno je da indijska vlada pod izgovorom sigurnosti postavlja betonske blokove, bodljikavu žicu, vodene topove i još ispaljuje suzavac. Za Boga, poljoprivrednici nisu teroristi. Način na koji vlasti postupaju s njima kako ih pokušavaju zaustaviti, govorimo o građanima koji imaju samopoštovanje, koji poštuju zakone, koji hrane 1,4 milijarde ljudi. Opet su izašli na ulice jer neki od zahtjeva koje su imali nakon ukidanja pojedinih zakona 2021. nisu ispunjeni. Zahtijevaju jednostavnu stvar, garancije da će biti određena minimalna cijena po kojoj će vlada otkupljivati njihove usjeve. Dakle, samo traže da im prihodi budu osigurani.